mišljenju ima li neopravdano podizanje cijena i kako stati to na kraj? Naravno da ima. To vam je, jutros je profesor Tica je pričao o tome, dakle to vam je kao sa samoubojstvom. O samoubojstvima se ne priča, jer ljude koji imaju nekakvi psihički problema potičete da to naprave. Isto je s inflacijom. Što više o inflaciji pričate, što više pričate o mjerama, dakle onda svi dižu cijene. Svi dižu cijene, pa zar evo digao i on, zašto ne bi ja, pa znači moram, sve mi je poskupilo, sve rastu cijene, dignut ću ja cijenu ove usluge, dignut ću cijenu ovoga, dakle i tako sve raste u društvu. Ali to nije jedini razlog rasta inflacije, to što se o inflaciji priča i što se ona dogodila i sad je, ne možemo zaustaviti. Rekao sam koji je razlog. Dakle, ulazak u euro koji je dodatno potaknuo tu spiralu inflacije u Hrvatskoj. I u kakvoj smo sada situaciji? To o tom niko ne priča. Mi iz Mosta o tome govorimo, mi smo davali zaključak da se odgodi uvođenje u euro. Glasali protiv zaključka ne samo HDZ, nego možemo i SDP. I sad se svi čude zašto je inflacija u Njemačkoj 5%, a u nas je puno veća. Pa zbog uvođenja eura. I kakvu sada situaciju imamo? Nemamo monetarne mehanizme kako možemo obuzdati inflaciju. Jer Europska centralna banka, kada razmišlja o mjerama koje će poduzeti za zaustavljanje inflacije, ne gleda koliko je inflacija u Hrvatskoj, nego gleda što je u Njemačkoj, što je u Italiji, što je u najvećim gospodarstvima. I na temelju toga donosi mjere i odluke. I netko će sada reći, ali naša Hrvatska narodna banka i onako nije koristila instrumente monetarne politike. Nije. Imala je to oružje, nikad ga nije koristila. Ali to nije argument, dakle, bio da se mi odreknemo kao mala ekonomija tog oružja i tih mehanizama i da u najgorem trenutku uđemo u euro. I sad se čudimo zašto nam se ovo događa.